U Dubrovačku zračnu luku danas je sletjelo 13 zrakoplova, od čega su samo dva bila domaća leta. Bitno je to manje u usporedbi s prošlom godinom, pogotovo u broju gostiju. Trenutačno zračna luka Dubrovnik, nažalost, bilježi kao posljedicu svih crvenih lista epidemioloških mjera, bilježi lošu popunjenost zrakoplova, znači oko 35 do 40% tijekom vikenda. Ono što nam je drago da su određeni prijevoznici bez obzira nastali prometova, bez obzira na crvene liste, znači prema prvenstveno tu mislimo na British Airways i EasyJet prema UK-u i također EasyJet prema ostalim europskim zemljama. Jet.com će ovog vikenda obaviti svoje posljednje ovogodišnje letove prema Ujedinjenom kraljevstvu, dok će se njemačko i španjolsko tržište nastaviti odvijati prema planovima. Dobre su to vijesti s obzirom na veliki porast broja zaraženih u našoj zemlji proteklih tjedana. Jako smo zadovoljni što se posebno što je španjolsko tržište nastavljeno, što su prema španjolskom tržištu prijevoznici nastavili operirati. Prvenstveno tu mislimo na Vueling Airlines i na Iberiju, koji su unatoč loše popunjenosti prema njihovim mjerilima ispod 40% cijelo vrijeme letili. Izuzetno smo zadovoljni sa francuskim i njemačkim tržištem, te se nadamo da će i u listopadu letovi biti obnašani prema trenutnim stanju. Za sad je sigurno kako će Lufthansa i Air France nastaviti letiti u listopadu, dok se za ostale to još ipak ne može potvrditi, kaže Lukšić, te dodaje kako je zračna luka i dalje tijekom vikenda povezana s oko 30 destinacija, što je razlog za zadovoljstvo. U najavama za zimske mjesece iz zračne luke su ipak oprezni. Mi smo konstantno u komunikaciji sa prijevoznicima, pogotovo u zimskoj sezoni, to je sada je zapravo doba godine kad se to definira, i ne možemo baš reći da će ove godine biti kao prošle godine kad je Dubrovnik ipak bio povezan sa prvenstveno Frankfurtom kao i Minhenom u Njemačkoj, te Londonom i Madridom. Iako je možda malo prerano govoriti o tome, Vueling je dao neke najave za zimu i sada se može primijetiti da su ti letovi u prodaji, ali mi s obzirom na situaciju i poslovanje zračnih prijevoznika ne očekujemo previše od ove zime. Djelatnici aerodroma kao i svi putnici morali su se u kratkom vremenskom roku prilagoditi novim pravilima u skladu s epidemiološkim mjerama. Iako je na početku bilo upozorenja i podsjećanja putnika na maske, Lukšić kaže kako sad sve funkcionira u najboljem redu. Inače, mjere na aerodromima su usuglašene na razini svijeta, stoga se u svim destinacijama svi putnici moraju pridržavati istih pravila.